James Allen, 2. siječnja. Valja posložiti prioritete. Prvo ide rad, onda zabava. Prvo dužnost, onda uživanje. Prvo drugi, onda mi. Vodeći se ovim izvrsnim pravilom ne možemo pogriješiti. Dobar početak već je pola pobjede. Sportaš koji loše starta može lako ostati bez nagrade. Trgovac koji loše započne posao lako može izgubiti ugled. A tragatelj za istinom čija potraga loše započne lako može ostati bez krune pravičnosti. Dobar početak znači započeti s čistim mislima, nepokolebljivim poštenjem, nesebičnim motivima, plamenitim ciljevima i nepodmitljivom sviješću. Posložiti prioritete, čime se sve što slijedi teči harmonično, a život će biti jednostavan, divan, uspješan i miran. Duša će zavapiti za svojim izgubljenim nasljeđem. Ako želiš pronaći mir, moraš se ostaviti strasti.